Stradanja Srba u tom periodu, posebno NDH, jeste nešto čega se treba sjećati. Ovoliki broj ljudi koji su ovdje ubijeni na mučki način, samo da nas upućuje na to da prvo to ne zaboravimo. Ovakvi stari narod ne smije zaboraviti zarad sebe, zarad svoje budućnosti. I ovakve stvari nam sve pokazuju koliko je važno čuvati naše institucije i koliko institucije, evo, u ovom vremenu Republike Srpske u stvari čuvaju naše pravo da živimo normalno, da se sjećamo svojih mrtvih i da sa sigurnošću se okrenemo budućnosti. Treba čuvati institucije, treba se sjećati ovog vremena i treba se ponašati ljudski. Hvala vam. Dobar dan. Danas obilježavamo 75 godina od zločina koji se desio u Šargovcu, Motikama, Drakuliću, Rudniku Rakovac, ali i još nekim okolnim mjestima. Ovo je prilika prvo za sjećanje na nevine žrtve jer se radilo o civilima. Civili koji su pobijeni isključivo zbog svoje vjerske i nacionalne pripadnosti. Nikakav drugi razlog za ovaj zločin nije postojao. On se desio smišljeno, nije bio slučajan i bio je dio tadašnje sistematske državne politike fašističke države Hrvatske. Važno je obilježavati ovakav događaj i sjećanje na ova i druga stratišta kojih je bilo nažalost mnogo. U Drugom svjetskom ratu, ali i u vijekovima unazad, idući do Turske carevine, do Austrijske carevine, do Prvog svjetskog rata, postoji jedan dug niz stradanja naroda na ovim prostorima, gotovo isključivo ili veoma često zbog pripadnosti samo određene nacije ili vjere. Ovo nam je važno i zbog promišljanja za budućnost, jer valja izvlačiti iskustvo iz svakog ovakvog tragičnog događaja i zato nam je izuzetno važan državni okvir zvani Republika Srpska. Republika Srpska je kao državni okvir garancija slobode i opstanka na ovom prostoru i zato je i danas bilo potrebno i na ovom mjestu podsjetiti da je 25 godina postojanja Republike Srpske između ostalog i garancija obilježavanja ovakvih događaja, sjećanja na postradale i garancija da možemo u narednim godinama i decenijama na ovom prostoru valjda živjeti mirno i oslobođeni od ovakvih tragičnih događaja iz prošlosti. Hvala vam.